Tijekom svih ovih godina shvatio sam da je borba i situacija u Vukovaru 1991. godine nemoguće u potpunosti riječi opisati nekome koji je bio tamo. Riječi nemaju boli, mjeris, zvuk, strah i očaj, kakav smo svi mi koji smo bili tamo, povremeno osjećaj. Može li se nekome opisati kako su se osjećali ljudi? Čekaj sekundu. Kako su hrabri ljudi svakim danom sve više nestajali i postali zamrljena lica znakova smrti. Vrijedno Vukovaru nema uobičajenog pove. Vrijeme spada u kategoriju promjeni, kada teze bi sva. Sposobno je prilagoditi se našim osjećajima. Nema svaka godina 365 dana, niti svaki mjesec 28, 29, 30, 31 dan. Nema svaki sat 60 minuta. Osjećaj su oni koji balansiraju protjecanje vremena. Sutra jednostavno ne bi osjećaj. Sad patnje može biti dug, kao beskonačno. A ona opako živi, kao nekako. Izvjeći vam se Čisto bilom tehnikom
i vatrom na vrhu ledenoga brijega koji gori u našoj prognanjskoj duši za vječito plavim ogledalom Dunava u kojem je grad Vukovar za sva vremena preslikao svoje. Sanjao sam noćas, ovčar. Trčao sam preko njiva. Vidim da se vraćamo, da ćemo mi tu dolaziti, šutiti, u duge, sparne noći ljetne. Nisam anđelima vidio lica, jer je duha u tog parka. Samo je vjetar vrtio lišće i krije. I bila mi je sunca ladna. Tu, na ovom mjestu, šaptao mi glavni anđel, nikada neće biti zima. Kad se probudim, reći ću to svima. Vjetar je i dalje vrtio lišće i snijednica, mislim. Ja sam anđel objašnjavao da mi, što ćemo dolaziti šutiti, da mi tu, na ovom mjestu, u duši, imamo samo ljese. Izvad je anđel iz krila, pa ga kao dolazi. O anđelski znam. Bilo mi je svom plavno, pokrenem se, provodim moća, pa ne treba jer sam zapeo za onaj od zna.
sarà smarrito. Dopo i giudi, e voi temi sta vita. Pozivam sve konoše pripadnike Hrvatske vojske da povedu ponosnu i dostojanstvenu kolonu sjećanja koja će pod sloganom Vukovar, moj izbor i u dobru i u zlu proći jednim od brojnih križnih rukova kojima su ove dane studenoga 1991. godine na kruinačkog odbora. Ko ti šta kak? Neka istupi stjegonoša sa stjegom Republike Hrvatske. Možete prebaziti. Neka
Hej. Samo pa lijevo, pa desno. Smetaš. Thank you.
položiti vijence i zapaliti svijeće u spomen na sve ubijene, poginule i nestale hrvatske branitelje i civile u agresiji u ubijenju Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojba na Vukovar. Sudionici križnog puta, koji sad smo pomijetili u ubijene sveće poginule i ubijenih branitelja i civila položiti svijeće i tako odati žrtvama. Oko 12.15 na spomen obilježu na memorialnom groblju žrtava iz Domovinskog rata vijence će položiti hrvatski branitelji Vukovara, hrvatski predsjednik, sabor, vlada,
ali nemoj šta. Da. Čekaj, Da, kontakt, nisi solo, da, kužim je.
bi ti, reci mi, triba napraviti. Reći. Yeah.
Znači da je on unapred govorio, smislim da to se slika. Nije njemu dovoljan ovaj vaš. Nije njemu trebao sam biti. Nema veze, ne čujem. Možda će mu biti neugodno. Mislim da je malo. Možda će mu malo biti neugodno. Thank you.
Sam. Oni
tražit, kaš pa ne.
Idemo još jedno vrijeme da ne bi išao. Da, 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 malo ga popravim. Thank you.
Pa će naplaćivati. Velim ja, ne brinite vi ništa, vi napunite, brojit ćemo koliko u njoj ima i zbrojili smo da, da ima 4 eura. Evo zapovjednik korpusa. Evo, ajde. 9. Ne, a za 24 ure. Ajde. Imaš li rakije prvo? Stavi ga kod one gole ženske. Evo, nema rakije. Evo i ureće. Glasnogovornik. Ajde. Tražili smo Milorada i nismo ga našli. Čekali smo da vidimo znali plivat. Al da nije. Dunav smo obašli, ali nigdje ga nije bilo. Sve smo pritražili, nigdje ga nema. Nema, nestaje. Neka dođe do godine. Ako ne zna plivat, nek nauči plivat. Nek trenira na Drini. To je sve. Osraki je malo. Čekaj, he's pulled off. He's going to drink. Check. Sure. He's Thank you.
Aj malo produži, pa stani. Malo produži. Thank you.
više nam ne može povati. Evo idemo lagano da saznamo ovako. Samo polako da se smrznu. Ona tebi mahala. Samo Grbin je prošao. Ja, Grbin, nabim. Mislim, ja čekam, da on još uvijek.
mene. Nju, nju. E, pa ne, pitam te jel ja? Sad si se umotala tu, naravno te ne prepoznajem. Ja nikad ovako sa klonom nisam hodao. Klonu? Da, ja sam uvijek dočekala ih od... Aleluja. Čekaj za moj kosovare da pokupim. Ajde, ajde. Dobro.
Thank you.
ja ću ostati. Hoćeš odmah. Odi gore na poručku. Znači, bit će preko organizacije Stela. Vratit ćemo se tu. Ove 3 mjeseca majke mi je, kako si? Da, šta će gledat? Gospod Stipe, Bog!
žešće kritikuje. Sad je dosta, ovih će sad se već jedan širi. Thank you.
Ne, ne, od mene, možeš samo pisat da dobiti ono što si tražio. Ugovore i sve što hoćeš. Šta ima, kak si? Hladno? Thank you.
sad stoji. Stvarno stoji. Thank you.
Krešimir Đaković, Paško Đaković, Pavo Đaković, Seka Đalto, Ante Đafić, Slatko Đafić, Vojislav Đekić, Milica Đem, Ivan Đerić, Velimir Đerić, Vinko
onda, ajde biti tamo negdje u polje. Ajde, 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 ajde čekaj. Ja znam da smo zadnji put smo bili. Thank you.
Kolega dragi. Čekati, ali evo, oni očito čekaju. Ajmo, sad smo stigli. Bog, Josipe.